To je bio trenutno najomiljeniji reprezentativac, a sad najkontroverzniji, Dejan Lovren. Nakon što su se mediji raspisali o tome da je vikao za dom spremni, na Instagramu je napisao: šačica bijednih, jadnih i ljubomornih ljudi mrze sve što je hrvatsko. I nije to prvi put da se Lovren svađa. Nije prošlo 5 dana da je novinar u Katru rekao da je smrad. Prije mjesec dana naljutilo ga je pitanje o tome je li mu ovo zadnje veliko natjecanje. U vrijeme pandemije pozornost je privukao stavovima protiv cijepljenja i podrškom Davidu Ajku. Kanal Disney Plus mu smeta jer su pedofili. S druge strane, ako pitate umjetnu inteligenciju, Lovren ulazi u idealnih 11 s ovog svjetskog prvenstva. U svlačionici je glavni zabavljač, na Instagramu ga prati vojska ljudi, a navijači ga vole što god radio. Priča o Dejanu Lovrenu, Ane Torcol. Glavni zabavljač reprezentacije, često u centru pozornosti, uvijek s izraženim stavom. Dan! Mnogima je jedan od najomiljenijih igrača. On je dečko iz kvarta, uspio usprkos svemu, jedan od nas. To se često može čuti kada se govori o Lovrenu. Ponavljam Brozovićeve riječi. Jebate koliko nas ima. Na dočeku je pjevao pjesmu Lijepa lisi od Thompsona, a onda i s Marcelom Brozovićem Čavoglave, koje počinju s ustaškim pozdravom. Naljutio se na kritike i na Instagramu odgovorio: šačica bijednih jadnika i ljubomornih ljudi mrze sve što je hrvatsko. O njegovu obranu stao je i dio hrvatskih generala. Vrijeđao je i novinara Slobodne Dalmacije u Dohi. Pa sad se posmjehuješ, pa smrade. Nije mu se svidjelo pitanje je li mu ovo bilo posljednje natjecanje. Koliko god vi mene otpisivali, ja ću samo još veći gazdati. Lovren je počeo u Dinamu, dva puta je osvojio naslov prvaka Rusije sa Zenitom. Za razliku od mnogih drugih, on Rusiju, nakon što je počeo rat, nije napustio. Kri zadnjih godinu dana šuti, a vrlo je bogato plaćen zaposlenik Gazproma, točnije Zenita iz Sankt Peterburga, kluba koji je klub ruske državne najjače plinske tvrtke na svijetu. S Liverpoolom je osvojio ligu prvaka 2019. a bio je i prvak Engleske 2020. Bio je tu i kup Francuske s Lyonom. Uz broncu i srebro u Katru i Rusiji, umjetna inteligencija ga je uvrstila u 11 najboljih igrača svjetskog prvenstva. Lovran je tipičan primjer kako se požrtvovnim radom, vjerom i upornošću može doći do velikih rezultata i ne krase te osobine samo njega, već je to tipična filozofija koja krasi i Luku Modrića, Ivana Perišića i sve naše igrače. Lovren nije poput ostalih nogometaša, svoje stavove glasno izražava po društvenim mrežama. This time I will not keep quiet, as you see. What is this? This is garbage. Bavi se i humanitarnim radom. Nije lako i potrebna je svu pomoć. Nakon potresa u Petrinji odmah je reagirao. Ponudio je svoj hotel u Novalji na Pagu obiteljima čiji su domovi nastradali. Pripremamo, čistimo. Stalno objavljuje duhovite video snimke o prijateljstvu s egipatskim nogometašem Salahom. Puno se o Lovrenu pričalo za vrijeme pandemije, jer protivio se cijepivu, zbližio se tako i s Tonijem Cetinskim, kritizirao Billa Gatesa na Twitteru nakon što je on pozvao na cijepljenje. Pa su i engleski mediji o njemu pisali kao o teoretičaru zavjere. Vrlo često na svojim društvenim mrežama problematizira geopolitička ili društvena ili ideološka pitanja i pri tome vrlo iskreno i autentično nastupa i uopće se ne zamara što će reći mediji i dio javnosti. Otkazao je pretplatu na Disney Plus nakon što su oni najavili više queer sadržaja. Za jedne je zato kontroverzan, drugima još draži. Da je omiljen vidjelo si na dočeku kojemu je priredio Karlovac. Velika im zahvala na tome i to im nikad neću zaboraviti. Tako da kažem, ja sam njihov dužnik za sva vremena. Sportskog novinara Zvonka Alača ipak najviše smeta svjedočenje na Mamićevu suđenju, zbog kojeg je Županijsko državno odvjetništvo u Osijeku podignulo optužnicu za davanje lažnog iskaza. Županijski sud u Zagrebu to je kasnije odbacio. Bi bilo lijepo da hrvatskoj javnosti objasni zašto je šutio i promijenio ili promijenio iskaz, zaboravio i ne sjećao se na suđenju Zdravku Mamiću kada ga je svim silama nastojao spasiti. Oni koji ga vole zbog svega što napravi, vole ga još više. Nije bitno s kim se svađa, igrali dobar nogomet ili uzviče ustaške pozdrave. To je fenomen Dejana Lovrena.